svim ljudima s kojima živim, svim ljudima s kojima radim, svim ljudima u našem društvu i šire od njega, želim sa najboljim nove godine, svim vjernicima koji su slavili i danas slavu, želim sretan Božić. Mi koji više usklađenosti i više razgovora osmavljamo u svom praktičnim interesom i više posvećenosti onome što su naša važna životna pitanja svakog čovjeka, naročito ljudi koji trpe nejednakost, naročito ljudi koji ne žive najbolji život. Zašto nije bilo, čuli smo jučer, napretka u hrvatsko-srpskim odnosima po vama? Koji je bio kamen spoticaja nakon onih obećanja normalizacije odnosa? Pa nije bilo ni nazadka, što je već velika stvar. Napretka nije bilo zbog toga što postoje unutrašnje dinamike u političkim odnosima i Hrvatskoj Srbiji. Postoje unutrašnje dinamike u globalnim problemima u kojima su Hrvatskoj Srbiji. Thank you.